živjeti i ne osvrtati se. Među nama, gospodo, ljudi, čudne slike, nervozni, kaotični. Postupcima svojim i sebe izluđuju, svijet svoj samo u gaćice spuštaju, za tuđe brige iskrivljuju, vratove ne bili bolje vidjeli. Na tuđem jedva čekaju vidjeti prepirke, svoje male ratove, nekažnjeni za bahata življenja. Nitko se od njih nikoga ne boji, niti zamišljenoga Boga. Odveć umoran, izvaran, niti od ponekad obespravljene više ne broji. Tko komu, koji košmar u društvu. Svo vrijeme prazna je njihova moralna cesta i teško je shvatiti poštenima. Život najmanje daje, od njih najviše traži. Ostaviti stoljetne vrijednosti čovječnosti generacijama iza sebe. Prekasno još nije. Iako nemoralnost, drskost glava umišljenih poput živog civilizacijskog pjeska sve napore guta prebrzo, svakodnevno, najnemoćniji u glib sve više propadaju. Dojam kako poviše njine praznine hodim, nisu sanje, usprkos vama, gospoda. Nedodirljivim poštenjem sazvan, prkosom vođen, živjeti mi je. Živjeti i ne osvrtati se.